Dragi gosti, dobrodošli u Župu. Neka vam je sasvećao Vaskrs i da nam uvijek dolazite u dobroj namjeri, sreći i veselju i da svaki naredni dan bude vam srećniji i taličniji u životu od ovoga danas. Jer tako će sve ići ka nekom zdravom i velikom napretku. Želio bih da vam se zahvalim za ovakav jedan jasan vaš cilj koji je okrenut Rusiji, našoj jednoj bratskoj državi koja je nas uvijek pomagala u svim ovim teškim vremenima. Roberte, ti ćeš nastaviti sad dalje. Drago mi je što ste se vi jasno orijentisali bratskoj Rusiji. Mi imamo parolu Srbija, Rusija, ne treba nam Unija. Mi smo protiv Europske unije, mi smo protiv NATO pakta, mi smo nedvosmisleno za vojnu Dobro Dedejić, ako mu daju građani Crne Gore poverenje, bit će posljednji predsjednik suverene i separatističke Crne Gore. Raspisat će referendum za ponovno ujedinjenje sa Srbijom. Raspisat će referendum za povlačenje stranog priznanja šiptarske države Kosovo, lažne šiptarske države Kosovo. I raspisat će referendum da Crna Gora izađe iz NATO pakta i da pristupi ODKB-u. U Boga se nada i u današnji vaskršnji dan na koji smo se okupili da će nam Bog pomoći, jer je Bog jedini naš pomagač u svemu ovome. Nas ne pomažu ni inostrane ambasade, mi nemamo sredstva koje imaju naši politički protivnici. Ali vi sami znate da Bog nije u većini, nego u istini. Zato naš rat je duhovni, a oružje nam je istini.